A isto to napravila je i Sanja Jovanović iz Dubrovnika. 26.37 novi je svjetski plivački rekord u 25 metarskim bazenima. Dakle, nova i stara svjetska rekorderka, ovaj put je i rekorderka svjetskih prvenstava jer je isplivano naravno ovdje u Manchesteru i 26.37 kapa dolje Sanji Jovanović, jučer je već popravila sa 26.71 rekord svjetskih prvenstava, a danas je i taj rekord i rekord svjetski popravila, digla, ubilježila na 26.37. Nitko joj nije niti blizu po ovim vremenima koje trenutačno imaju sve ostalo. I sada onaj najljepši trenutak. Sumnjati da će njeni Dubrovčani plivački klub Jug organizirati doček sutra u Dubrovniku, negdje oko 2 sata su u Zagrebu, kasnije popodne na večer u Dubrovniku za Sanju Jovanović i kao jedan podstrek, kao jedan inicijalni dalji rad baš za nju, baš za ovo što je pokazala svih ovih posljednjih nekoliko mjeseci sa velikim, velikim napretkom.